Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Vidljivi tragovi. Danas je naš gost jedan vjeroučitelj, Nikola Milanović, koji 20 godina već radi taj posao u jednoj srednjoj školi u Splitu. Dobro nam došli. Dobar dan vama i pozdravljam vas i sve vaše gledatelje. Normalna pojava u životu čovjeka, adolescencija. Roditelji odjednom ništa ne znaju. Borba za samostalnost u odlučivanju, traženje vlastitog stava, možda posve oprečno, baš iz inata. Sve je to dio odrastanja. Do kojeg se sata može ostati vani, s kim se izlazi, neke su od tema zbog kojih se mladi ljudi svađaju sa svojim roditeljima. Mišljenje vršnjaka i prihvaćenost u društvu postoje od iznimne važnosti. Radi se i ono što se ne želi, a neki su oblici dokazivanja iznimno opasni. Dosta danas mladi konzumira recimo drogu, onda ako si u tom društvu i recimo to ne konzumiraš, onda tako malo i pošprdno te gledaju, malo se izrugivaju sa tim i eto. Ja mislim da ako i kućni odgoj kako treba, da ta mlada osoba će se možda uspjeti oduprijeti tom pritisku ili grupe i tako. Pa normalno da je teško, mislim, iako ja imam nešto ono svoje gdje god da dođem, ja ću malo uniti sebe u to, možda pokušao promijeniti tu skupinu. Ali za ostale ljude koji su ono, sigurno je teško. Adolescenciju djece potrebno je preživjeti. Znaju to dobro roditelji, ali ne prekriženih ruku. Kako saznati s kim se djece druži? Ovo to je najjednostavnije. Pratite Face, pratite, gledate s prozora, gledate iza zavjese. Družite se s roditeljima od te osobe i onda znate sve. Pa to je biti policajac? Biti policajac. To je okej? Okay. Je, to je okej. Okay. Kad je puberte, je to okej, okay, a kasnije ništa. Zašto ništa? Pa kad se odrastu, idu raditi, idu čaj iz kuće, šta ćemo onda kontrolirati? Dobro, čirit ćemo iza zavjese. Je, čirit obavezno. Ja sam to rekla svim mojim prijama, one se smiju. Ali ja govorim, čirite i gledajte. Naša posljednja sugovornica kaže da treba čiriti iza zavjese i biti policajac. Što biste vi rekli? Pa sad baš biti policajac malo je nezgodna riječ. Jel? Sam pojam adolescencija dolazi u biti od latinske riječi adolescere. A ona znači, kad bi im prevedemo na hrvatski jezik, bilo bi najbolje rasti, odnosno dozrijevati. Znači u tom periodu događa se nečije dozrijevanje. Naravno, mi znamo o kome se radi, to su naši mladići, naše mlade djevojke itd. Oni u biti iz djetinjstva prelaze u odraslu dob. I sad zamislite koja je to promjena. Od djeteta, zaštićeno, koje praktično ništa u životu ne zna, jeli, mora postati odrasla osoba. I to se događa u tom vremenu adolescencije. I to vrijeme je zaista najopasnije, a najturbulentnije vrijeme u životu mladog čovjeka. I roditelj tada mora otvoriti zaista četvore oči. Zašto? Tu se događaju ogromne promjene. I to promjene na tjelesnom području, mi ih obično nazivam pubertetom, jeli? Psiholozi obično to tako definiraju, jeli? A njih prate i promjene na psihološkom području. I ako je tu sad raskorak veliki, onda se dijete izgubi. Tijelo se razvija, a on još to nije usvojio, nije prihvatio. I naravno da se tada gubi, da u nekim stvarima gubi korak. A od njega su očekivanja prevelika. Dakle, na njega se vrši ogroman pritisak, a s druge strane on odbacuje autoritet. A koji je autoritet? Prvi su roditelji na udaru, jel? Roditelji. A onda dolazi škola, dolazi, ne znam, svećenik, dolazi svaka starija osoba, svaki oblik autoriteta je na udaru. I ako tu se ne pazi i ne otvore četvore oči, onda se zaista može svašta dogoditi sa tom mladom djecom. A sad baš biti policajac i tako dalje, pazi, treba im ukazati povjerenje, jer svaka osoba voli, i ja i vi, i svako voli kad mu se ukaže povjerenje, i onda se to povjerenje pokuša opravdati. A ako se ja ponošam kao policajac, baš kao policajac, onda znači nema povjerenja, pa će pokušati negdje izbjeći taj moj nadzor i tako dalje. Dakle, ne baš policajac, ali treba dobro otvoriti oči, jer, evo, odbacujući te autoritete, mladi čovjek, mlada osoba ostaje da tako kaže, vjetrometine, ostaje nigdje. Ona sigurnost koju je obitelj imao, sudarajući se sa šireći područje svoje slobode, pokušavajući sebe na neki način definirati, doći do toga ko je, što je, odrediti svoj identitet i tako dalje, on naravno pomiče granice koje su mu nekad bile postavljene. A pomičući te granice, što se događa? Sudara se s njima. A granice su pravila određena i određene osobe koje stoje iza tih pravila. I naravno da dolazi do sukoba nekad, ali ja bih radije upotrijebio jedan blaži termin, pa bih rekao do nesporazuma.
jer nisu to baš neki sukobi. Ako su sukobi, to već malo onda postane ozbiljnije. Ali dođe do nesporazuma i dijete ostaje nigdje. Iz one sigurnosti, jedan put je nigdje. Di? I sad opet mora naći tu sigurnost. A di će naći? Ljudi koja je njemu najbliža. Svaka skupina donosi nešto dobro. Svaka skupina. Pa čak i ona negativna ih uči primjerice socijalizaciji. On je onda postao na nekoj vjetrometelji, ili autoritet odbacuje i treba mu neko, treba mu društvo. A znači društvo tamo gdje najviše pripada, jer to su njegovi vršnjaci. Pa čak i ako ga potencira, ako ga motivira u negativnom smislu i smjeru, jeli, ona mu donosi nešto dobro. Primjerice, osjećaj nesigurnosti nestaje. Osjeća se siguran. Ne mora odlučivati sam. Nije lako odlučivati nama starima, kamo li njima. A skupina koji put odlučuje umjesto njega, njemu je to super. Jeli? A onda, ne znam, odgovornost, pa asocijalizacija. Tu su tisuće ili stotine ili desetice veza. A on mora se uspostavljati kontakte, dakle, uči se komunikacijskim vještinama i tako dalje. A ekstremi su one negativne stvari. Međutim, skupine su uglavnom pozitivne, pa ga znaju motivirati u sportskom smislu i u glazbenom smislu, umjetničkom, jeli, danas je ekologija popularna u tom smislu, a da ne govorim o humanitarnom radu, ja u školi imam jednu grupicu malu koja se bavi tim, pa smo u Caritasa, naiđemo koji put gore, ako nešto treba, odradimo kakav poslić i tako, ne ja, oni. ja ih odvedem ili tako, jeli. I tako da se, a oni to vole, on to zaista vole se angažirati, tako da ja bih rekao da su one uglavnom pozitivne, ali mi moramo, kažem, na svakoga misliti i uvijek imati, posebno mi roditelji, četvore, oči otvorene i dobro paziti uvijek što se događa. A ne čiriti za zavist. Da, čiriti, ali ne biti policajac. Ma i to, ali ne baš biti policajac. Dobro, a ono praćanje Facebook i to? A što da vam kažem, ne, nezgodno je, da. To je privatnost, nekakva je li privatnost, ali ako se baš nešto sumnja, gadno, i imate indicije nekakve, onda mislim da je namirio se stres. Mislim da je pametno neki put biti upućen u te stvari, se može veliko zaspriješiti, ili, ako se neke stvari sumnja. Ne znam, to je nekakva privatnost, pa ne bi sad volio reći ni ovako ni onako, ali ako zaista čovjek ima i vidi da ima problema, onda treba neke stvari provjeriti. Naravno da je adolescencija je vrijeme, negdje ona stroga adolescencija, 13, 14 pa do 17, 18 godina. Međutim, psiholozi kažu da se to vrijeme i produžuje. Dakle, imate predadolescenciju od čak 11, 12, pa neki kažu i 10. godine, i imamo postadolescenciju koja traje do negdje 21, 22. godine. Ali? A ono, srž tog događanja je negdje 13, 14 pa do 17, 18 godine. A sad u novije vrijeme, kako mladi ljudi sve sporije se zrijevaju. Zašto? Tako je sve oko njih, jeli, i jednostavno ih sili na to. Nešto smo usporili. A usporili smo je, jer postoje određene stvari koje ga definiraju kao zrelu i odraslu osobu. A on to danas sve teže postiže. I onda se ta stvarna zrelost i neovisnost se stalno odgađa. I to čak ide sad do kraja 20. godina. Jeli? Opet nekako prilazno razdoblje do prave zrelosti. Jeli? Tako da to vrijeme zaista dugo traje. Jeli? I sad u tom vremenu se te stvari događaju. A što se može dogoditi? I što je opasno? Primjerice, ako upadne u tako loše društvo, u takvu skupinu koja ga sili na ekstremno loše stvari, onda to može ostati tragove do kraja života. Vjerojatno kad govorite o opasnim stvarima, mislite na alkohol, drogu, ovisnost svake vrste, od duhana. Duhan je danas najveći ubojica na svijetu, ali on ne pomračuje um, pa evo, njega ne zovemo drogom, jeli? Ali stvara jaku ovisnost isto. Ja sam nekad bio pušač, pa znam o čemu govorim. Jako je teško se toga odreći. A znate li da većina puši srednjoškolac? Pa, to je to. Većina, velik broj, ovisi gdje velik ste broj, upali. Velik broj, da, ali sad baš je li većina, ne znam je li većina. I kupe kutiju, zapravo još nisu pušači, ali da imaju, da ne ispadnu, da bili. Je, pa ja znam, kod nas u mojoj školi je jedan dobar broj njih ovisnika, ja reću ovisnika duhanu, jeli, koristi dakle duhan. Duhan je, nažalost, najveći danas ubojica na svijetu ljudi. Znam to jer evo, o tome pričam na satu, pa imam te neke podatke. 3,5 milijuna ljudi na svijetu duhan ubije godišnje. Gotovo cijelu jednu Hrvatsku. Naravno da neće dim čovjeka ugušiti i ubiti na licu mjesta, jer su to bolesti koje dolaze kao posljedica pušenja. Jel? Kod nas u Hrvatskoj je alkoholizam još veći problem, jer alkoholičara ima puno. S obzirom na broj stanovnika, veliki je postotak alkoholičara. A ovisnika o ovim drogama, koje mi obično, na što obično mislimo kad kažemo droga, heroin, kokain i tako dalje, njih je znatno manje, ali one uništavaju brže. Oni se hoće dokazati.
Ja znam primjerice kad smo i na maturalnoj zabavi, onda se zna dogoditi da malo prošvrcaju nešto alkohola ovam onamo, jeli, pa bude tu i tamo se malo zagriju. Ali ko? Prvi će biti onaj koji nikad ne pije. Jel? Dakle, on uopće nije mirno, a on, njega ćeš naći tamo kako ima problema s tim. Jedan jako težak problem je bio vezan uz kocku. Da, to nismo spomenuli. Nismo kockanje mladih. To je užasna, danas užasna ovisnost, jeli? Ovisnost užasna, porok, ja bih rekao veliki. I zamislite mladića koji je negdje drugi, treći, srednje, a koji duguje više desetaka tisuća eura. Možete ponoviti. Drugi, mladić, treći, drugi, treći, srednje, duguje treći, više srednje izdobio, od... Više desetaka tisuća eura. Po onome što on meni rekao. Jel? Kome? Opasnim ljudima. Jako opasnim ljudima. S kojima se kockao? Kockao je, pa je posuđivao novac. Nema on taj novac, ili kako smo mu dali, ne znam. Ili... I onda smo pričali, sportaš je bio uz to, jeli, pričali smo i otac mu je te stvari rješava, imao je oca na jednoj poziciji koja je omogućila mu da te neke stvari riješi. Uspio se to riješiti, kasnije se čak nastavio baviti sportom i bilo je to, ali on je bio izvan sebe, on je godinu dana bio, on je na svaki šum reagirao eksplozivno, on je nevjerojatno se ponašao, ne? Jer ga je to pritiskalo. Jednom prilikom sam ja imao pauzu između dva sata i on je ostao tu sa mnom. Imali smo jako dobar odnos jer sam ga poznavao još kao dijete sa ovih sportskih terena gdje su i moji jedno vrijeme trenirali. Ne radi se o džudu, drugi je sport bio u pitanju. I ostao i onda počeo tu priču. I onda mi je ispričao o čemu se radi i nakon, ne znam, 2-3 mjeseca mislim da je opet došao i rekao da se situacija riješila. I se zamislite te probleme koje, takve probleme kad nosi jedan mladić od, ne znam, 16-17 godina. To je nevjerojatno. A upao je, znate, upao je u to i onda obično krene dobro. Pa se tu patike, pa se tu malo obuče, pa se malo pokaže. Tako. Onda, a krene dobro. Onda krene nizbrno. A obično to tako bude. Pritisak je stalno na njih. Zamislite, adolescencija počinje. I najprije se manifestira na tijelu. Tijelo se počinje mijenjati. I sad zamislite, ja ću reći dijete. Nazvat ću ga djetetom, a u biti je dijete. Koje jedan put izraste 2 metra i ima 100 kila. A on je psihički još negdje u 10. godini, praktično. A zamislite kakav će pritisak na njega biti od svih sa strane koji ga vide. Očekivat će puno više nego što on može. I to su strašni lomovi. On to mora podnijeti. I mora se znati suočiti sa pritiskom. A to se opet uči u onom vremenu prije adolescencije. Zato vam je sport genijalna stvar. Ja opet govorim, treba ljudima, roditeljima, koji god mogu upisat dijete na sport. Bilo muško, bilo žensko. Sport je vrhunska stvar, jer što se tu nauči? Ne znam, jel mogu jedan primjer iz osobnog života? Izvolite. Ako mogu. Jer ja ga pričam i u školi, iz mog osobnog iskustva, pa možda nije zgodno, ali evo, reću ga. Po mojem mišljenju se treba jedna od temeljnih stvari u životu koje čovjek može naučiti, jest naučiti punjeti poraz. Lako je dobivati. Kad dobivam, kad sam glavni i tako dalje, to je lako. Ali izgubiti, e to treba naučiti. I tu vam je sport genijalan. Evo, moja su sva trojica sportaši, džudaši uglavnom. Ovaj, to su tuku? Ne, džudo je, nema udaranja. Džudo je samo ovaj, kao hrvanje, malo drugačije od hrvanja. Odličan, on je temeljni sport i zato sam ja upisao. Tu se razvija cijelo tijelo i tako dalje. Jeli? I vrhunski sport. Za mene stvarno dobar sport. I nema puno novca, što je meni također važno u sportu, jer ima puno novca, tu ulazi neke druge stvari, interese, pa, ali svaki sport je dobar, jel? Definitivno svaki. I on više nije džudaš, taj najmlađi moj, nego je sad ide na ono penjanje. U zidu, po plafonu, stavlja one plastične hvatajke, negdje se može više uhvatiti, negdje manje, tako, i onda ima smjerove, lakše, teže, i to su čuda što ti mladići rade, jel? Kucaju penje po plafonu. Po plafonu to je nevjerojatno što izgleda, jel? Ali dok je bio džudaš, on je bio mali, sitan, još dijete. I bio je jedan turnir mali u Kaštelima. I sad on je bio mlađi od dobne granice koja je imala pristup. Ali mi smo njega poveli, ajde, povešćemo ga neka proba. I za sreću ili nesreću, a na kraju ja mislim ipak da je za sreću, osvoji medalju on tu. Treći bio. Ponosan, sretan, motiviran. Jedno koji je bio sretio od njega, to sam bio ja, jel? Otac.
ja još ponosniji. I sad nakon par mjeseci je bio turnir na Poljudu, u Splitu. Ali sad ozbiljan jedan turnir, došli su malo ozbiljniji, malo jači, malo iskusniji i tako dalje, jeli, iz više klubova. I Tomi moj, Tomislav, jeli. Ja napravio sam tu stvarno grešku i ja ga malo naoštrije. Ja kažem, Tomi... Što ste napravili? Malo sam ga naoštrija, da bude dobar. Eh? Mm-hmm, moraš pobijeti. Motivirao sam ga malo, ali nisam smijan. Ja kažem njemu, ajde, ako sad dobiješ medalju, tata će, ne znam, nija šta sam mu ja sve obećao, jeli. I on je bio toliko samouvjeren, toliko pun motiva, elana, izlazi na onaj tatami ta podloga zove, ali oni se pokloni, jedan drugome daju ruku i onda se još jedan put nakloni i nakreće borba. Jeli? Nije ni počeo, već je bio poražen. Bio neki jači, iskusniji, odmah. On je neutješan bio. Ispisa se, ja nisam znao šta ću. Ispisa se i gotovo. Nema šanse da ostane više, gotovo. A to bi bio prvi poraz u životu. Strašno ga je teško podnio. Kasnije, srećom, ostao je dalje još nekoliko godina, možda i 4-5-6 godina, ne znam sad točno koliko, u džudu, jeli. Imao je puno kasnije nastupa, turnira i tako dalje. Negdje bi dobio, negdje pobjedio, naklon, pozdrav, prijatelji poslije i tako dalje, jeli. Ali naučio podnosi poraz. Jeli. I to je ono što treba naučiti. Te stvari. I onda kad vi dođete u jednu skupinu koja radi različite pritiske na vas, onda možete izdržati te pritiske. A još ako imate samokontrolu razvijenu koja je jako bitna, jeli, onda pogotovo. A kako se to razvija samokontrola? Dakle, rekli ste prije no što počne adolescencija, znači tamo negdje do 10. godine, otac je odgovoran i majka, naravno. Ali jasne, vi ste jasne. Otac, pa vi recite ko otac, kako ste vi to svoje sinove učili samokontrole? Iz osobnog iskustva opet. Pa ovako, ja sam se uvijek držao jednog pravila. Kad im nešto kaže, onda to tako mora biti. Pa ako je to bilo da, onda će biti da. I to ću napraviti koliko god bude moći. A ako to bude ne, onda će biti ne. I onda on mora prihvatiti ne. A ako on nešto traži, a ja sam se dogovorio ili rekli smo da to neće biti, onda to neće biti. I onda on zna da ne može imati sve. I onda se nauči samo kontroli. Dakle, dosljednost vaša. Tako, dosljednost. A ja ne mogu bez primjera. Ako ja njemu jedno govorim, a drugo radim, gotovo je. Tu nema dosljednosti kod mene. Onda to pada sve u vodu. Ja moram mora od mene učiti kako se ja ponašam. A onda ovo što sam s njim dogovorio, da uvijek bude kako smo se dogovorili. Nekad, neki put nije lako neke stvari ostvariti, ako im nešto obećaš. Ali moraš to napraviti. Jer onda pada u vodu. I onda ako si dosljedan, onda to funkcionira. I onda se oni mogu odreći. A on kad ima razvijenu samokontrolu, onda se u njemu i brojne druge stvari razvijaju. Na primjer? I samopoštovanje. I samopouzdanje. A bez toga, samopoštovanje i samopouzdanje, s njim se može manipulira kasnije. A kad ovo ima, plus prave vrijednosti, koje su iznimno, iznimno važne za mladu osobu, za svakog čovjeka, a za mladu osobu posebno, jel? Iznimno važno da se usadi od malih nogu, on je čvrst. I onda ga samo neki teški potres može izbaciti iz temelja. Na što mislite pod samopoštovanje? Često to čitamo ovako, da. Svi nam savjetu razvijte samopoštovanje, samopouzdanje, pa, ali što pa je treba to znati, konkretno? Treba znati, realno. Kako vi znate da vaša djeca imaju samopoštovanje? Pa treba biti, pa teško je sad reći baš kako znate, evo, ali što bi značilo samopoštovanje? Znači, otprilike, znam ko sam što sam. Znam ko sam što sam, realno to mogu procijeniti. Ako znam ko sam što sam, onda ne može se sa mnom raditi baš bilo što, jel'i? Razumite? Dakle, ne bi sam u nekim oblacima, niko nije supermen i tako dalje, jel'i? Ali ako se to može realno postaviti na nekakve realne temelje, onda čovjek ne da baš da se s njim manipulira bilo kako. Samopouzdanje kod djece, samopoštovanje, prihvatiti sebe kakav jesi, poštivati sebe. Samopouzdanje, što je to? Vjerovati u sebe da možeš. Tako je, pa samopouzdanje je, znači, sve je to pomalo uključeno, jeli, ali vjerovati u sebe. Vjerujem u sebe i vjerujem da mogu. Normalno da se samopouzdanje može poljuljati, da se može učvršćivati i tako dalje, ali opet držim da je tu uz neke druge, naravno, stvari, da je opet tu sport jako važan. Jako važan je se tu, družite se sa ljudima koji su takve profilacije, razvijate i tijelo i duh
I to vam daje jednu, stvarno jednu veliku dozu samopouzdanja. A samopouzdanje znači vjerovati u samoga sebe. A kako to tata djeci svojim sinovima pomogne da budu samopouzdani? Bravo, sine! E, a sigurno, ako zaslužuju pohvalu, treba ih pohvaliti. Ne sad da baš bude inflacija nekakvih pohvala, jeli? To nije dobro, jeli? Ako se može neki put kad nešto pogriješe, jer svi griješimo, možda neki put i preskočiti. Meni osobno je to teško. Teško moram neki put preskočiti, jeli? Ali dobro bi bilo neki put, jer zaista oni ne griješe namjerno. Nego neke stvari ne vide kao mi, ne mogu vidjeti kao mi, neke stvari nisu naučili, neke stvari će naučiti, tako dalje. Jeli? A mi gledamo iz naše perspektive, pa nas neki put neke stvari malo naljute, ali bilo bi dobro neki put kad se dogodi nešto što nije baš kako mi očekujemo da i prešutimo. A ako je nešto zaista dobro, onda to treba pohvaliti. Jeli? Kada smo snimali anketu na ulicama Splita, eto, sasvim slučajno naiđemo na jednog mladića od kojeg smo saznali, raspitujući se jel on pripada nekoj skupini, saznali smo da on pripada jednoj molitvenoj zajednici. Evo, pogledat ćemo sad zajedno što nam je on rekao. Možda neki misle da se u slobodno vrijeme oko vjerskih tema i molitve mogu okupljati samo stariji ljudi, mahom žene, ali istina je da postoji mladići danas kojima način okupljanja između svih ostalih predstavljaju i molitvene zajednice. Kako se tamo završava, pitamo jednog od njih, a on nam žustro odgovara. Pa tamo se ne završava, tamo sve počinje. Kako to mislite završiti tamo? Kako počinje? Pa mislim da je to temelj svake društvene zajednice, nekakva molitva i tako. Kako tako mlad čovjek razmišlja na taj način? Pa to je jedini ispravan način i žao mi je mladih koji lutaju u porocima, izlascima i sličnim stvarima. Jeste vi za one druge mačani, znate što znači to? Oni kažu, on ti je mačan. Pa ne vjerujem, jer moje iskustvo je da ti koji te sude kasnije opet dođu tebi jer vide da si sretan, zadovoljan, da ne tražiš sreću u ispraznim stvarima. Jedan izlet mladih i odlazak u kuću Tabor posve je promijenio našeg sugovornika. Tamo se dogodilo to da sam vidio zapravo da je Isus živ i da se svi radujemo, da se družimo i odbacio sam sve od ovoga svijeta i sad sam sretan. Što ste odbacili? Pa odbacio sam to isprazno izlaženje, većina ljudi traži ljubav na krivim mjestima, stvarima. Nećeš, mislim, postoje mogućnosti da ti upoznaš pravu curu i u disku, ne kažem ja to, ali jednostavno treba teže nekim boljim vrijednostima, a ne ovim komercijalnim i ovome što nam svijet nudi i mediji. A što to nude? Koje su to komercijalne vrijednosti? Pa znate i sami, susrećete se sa mladima i dođete, ne znam, subotom ujutro ispred pekare i vidite s čime se bave i kako izgledaju mladi danas. A kako to neki izgledaju ovako, a drugi onako? Možda na to utječe i puka sreća. To nije istina, jer ko traži taj nađe i onaj ko ustraje uvijek je sretan, nema tu iznimke. Bog svima da jednako, samo je pitanje hoćete ga vi tražiti. Jer mnogi mladi odustaju jer se razočara, nije lako živjeti u nekoj svetosti, težiti pravim stvarima. Svi, ja padam, iako sam u tom krugu, ja priznam, ja sam isto grešan, pretjeram u nekim stvarima, ali Bog ti opet da novi početak i kreneš iz početka. On je milosrdan. Je li vi tako pričate sa svojim vršnjacima? Pa jesam. Trudim se, naravno, prilagodim pristup svakome onako kako treba, ali ljudi su sretni kad čuju istinu jer svima više puna kapa laži. Ma kako to prilagodite pristup? Što ovako pričate ko sa mnom? Pa da, zašto ne? I kako oni reagire? Pa pozitivno, jel vi volite čuti istinu ili volite slušati neke laži? Život u laži zna biti sladak na početku. Poslije dolazi gorčina i za djecu i za roditelje. Što onda reći ocu i majci izgubljenog sina? Pomolite se za njega i vjerujte Bogu, on će ga sam privući preko nekog kanala i samo recite Bože, ja tu sam samo tvoj sluga, ti čini po meni šta želiš. Kad ideš ka istini, samo se ne boj, ne brini, hoda i nadoćeš. Jel vi volite čuti istinu? Uvijek. Što kažete na ovu mladiću? Odlično. Recimo da je bila mala vjerojatnost da tako idući gradom, eto, najđemo. Baš naiđemo na njega. Da, ali možda ih ima više, i on sam. Da. Možda ipak vjerojatnost veća. Ali
Pun je samopouzdanja. Djelo je jako uvjerljivo i sigurno. A to je tako, kad čovjek dođe do istine, kad govori istinu, onda je to to. Onda tu nema ovoga, ni straha, ni... Zna šta govori i iza toga stoji. Jednostavno je to, on to živi, jel? Na njemu se vidi da on to živi. Ali današnjim mladima je, s obzirom da su pod različitim pritiscima sa svih strana, jel, bombardiraju se različitih informacijama preko medija svih vrsta, jel, i oblika, teško je doći do ovih stvari. Teško je do ovih stvari doći, iako mladi, između ostaloga, jako traže i teže duhovno. Međutim, nažalost, mi smo danas u konzumerističkom svijetu, sa svih strana smo bombardirani takvim stvarima i danas vam je hran, mol ili, ne znam, city centar i tako dalje, jel? To su današnji, nažalost, i tu je onda teško. Ali mladi za ovim stvarima teže i mladi to traže. I mladi, ja znam, recimo, kod nas u školi ili kada se negdje ide sa mladima, kako oni vole, pa to je čudo. Evo jedan primjer, sad smo trebali ići u Međugorje i ja se razbolim. Organizirali smo jedan mali izlet u Međugorje gore, išla su mojih par kolegica i onda su molile, one su isto vjernice i tako, jeli, i onda su s njima molile, ne predaju vjeronauku, nego neke druge predmete, i one su ostale iznenađene kako oni mole. Dakle, ima mladih, ne baš ovoliko duboko u tim stvarima, i ovo je odlično pravi primjer, jeli, ali mladi su vam danas vjernici, samo ih treba usmjeriti da budu još malo temeljiti u tome. Mladi su dobri, oni nisu loši i oni ne mogu biti loši. Jedno mi, našim primjerom, možemo napraviti da oni budu loši. Kažu da su oni bolji od nas. Pa ja vjerujem da su. Da njihova vjera i življa i žarča ima više i tu zanosu. Pa dobro, to je tako razdoblje kad je sve se proživljava. Taj čustveni život je iznimno jak, jer i oni sve proživljavaju na jedan puno jači način nego mi danas. Prošli smo to pa znamo i one prve ljubavi i zanosi. I ja sam bio u jednoj molitvenoj zajednici, negdje u njegovoj dobi, tako, jel? I to su stvari koje se kasnije ne mogu više doživjeti u tom intenzitetu, u tom obliku. Jeli? Međutim, tu postoji jedna opasnost da čovjek koji je ovako u jednom žaru, kad prođe taj žar, što će biti kasnije, onda mora ostati jedan temelj. Ako je jedan temelj pravi napravljen, onda se razvija prava vjera, čvrsta vjera, religioznost. Momak ovaj već to ima, mislim da on to već ima, ali kod onih koji su u nekakvom zanosu se može i tako nešto dogoditi. Jeli? Čuli ste za podatak, dakle, zadnje istraživanje pokazuje da je više od 78% mladih u Hrvatskoj izjavilo da vjeruje u Boga i ste iznenađeni. Nisam iznenađen jer pratim te podatke i o mladima i općenito o vjernicima u Republici Hrvatskoj i malo šire. Tako da s tim podatkom nisam toliko iznenađen. Više me iznenađuje onaj podatak da ih je malo bilo onoliko 80. godina. Tu sam malo više iznenađen, jel? A ovako nešto mi je iznimno drago čut, jer ja kao vjeroučitelj, možda malo neskromno, ali držim da smo mi vjeroučitelji zaista jednim dijelom tome doprinijeli. Pa jeste. I stoga je vjeronauk nekima stalno i bit će uvijek trn u oku. Nažalost. Izjavili ste da je vjeronauk evropska tradicija. Možete li to objasniti? Pa ja bih rekao i evropska tradicija, već ko zna koliko desetljeća, ne desetljeća, nego stoljeća, jeli, s jedne strane, i ja bih rekao i civilizacijsko dostignuće. Zašto? Zato što vjeronauk danas postoji u različitim oblicima, u gotovo svim europskim državama. Ako malo prolistate i potražite podatke, naćete podatak da tek u nekoliko europskih država vjeronauka u školskom sustavu nema. Primjerice, u Njemačkoj je gotovo identično kako od nas u Hrvatskoj. Italija, slično i tako dalje. Negdje će to biti nekakva religiozna kultura ili nešto, jeli? Ali svugdje, osim u dvije, tri, četiri možda države evropske, vjeronauka nema. I još jedna interesantna stvar, nije ga bilo i bio je zabranjen samo u vrijeme nacizma i u vrijeme komunizma. I to je dobro da ljudi znaju u koja dva sustava, dva najnečovječnija sustava vjerojatno u ljudskoj povijesti. Oni su ga zabranili, doduše Hitler u Njemačkoj nije 33. kad je došao na vlast, nego 39. a 45. je vjeronauk vraćan. A u komunizmu znamo svi što je bilo i to su dva jedina sustava koja ga nisu imala. A mi danas vidimo kako se u Hrvatskoj stalno napada i onda nije teško zaključiti otkud dolaze ti napade. Jesu li crni, jesu crveni, neka sami odluče koji ga žele izbaciti iz škole.
Kad čovjek nešto radi, dobro je da uvijek izvrši nekakvo vrednovanje svoga rada. Vi to činite, zar ne? Činili ste? Ja sam to činio prije. Prije par godina sam napravio jedno istraživanje. I češće i prije toga, ali prije par godina je bilo zadnje. I mogu reći da su učenici dosta zadovoljni. I s vjeronaukom, i s onim što nauče, usvoje, s pristupom. Tako da i ja se osjećam stvarno ugodno. To je obrtna škola, trogodišnja škola i tako dalje. Ali osjećam se ugodno s tim mladićima. Vjerojatno ima veze s tim što i doma imam malo starije od njih, a bili su i njihovim godinama, pa znam kako se osjećaju, znam da ne mogu biti loši, da djeca ne mogu biti loša. I onda kada ih prihvaćate takve male ljude koji su tu, družite se s njima, onda to lijepo funkcionira. Bog je naš otac. On nam je i uzor, zar ne? Kako bismo trebali reagirati kad stvari pođu po zlu? Idemo to tako reći. Da. Pa ja bih na ovo pitanje odgovorio i čini mi se da bi to bilo najbolje uz pomoć prispodobe o milosrdnom ocu. Gdje nam Isus, dakle Sin Božji, Bog sam, jeli, govori o tome kakav treba biti otac. Svi znamo tu prispodobu i to je jedna od najljepših priča u Bibliji. Otac koji ima dva sina i onda jedan sin kaže dosta mi je svega, daj ti meni moje i idem ja ča. I otac tako napravi. Dakle, sin je slobodan, odlučio što je odlučio i otac ne priječi njegovu slobodu. Ok, tako si htio, izvoli. I sin odlazi. Par godina to traje. Razvrat. Kocka. Što sve nije bilo, pijančevanje. Alkohol, droga, možemo sve zamisliti. Svega svačanja. Dok je trajalo. Međutim, novac je nestao, s novcem nestali prijatelji. Ostao je negdje i priča nam je poznata. Odlazi kod nekog tamo stranca jeli, i lovi rogač, ali ni to nema. Rogač čuva i svinje i taj rogač koji se bacao svinjama pokušava do njega doći, ali ni to nije čak mogao. Jeli. I onda razmišlja što napraviti. I on veli na kraju, a nije mu sigurno bilo lako kad razmišlja čovjek o tome, pazi što je on svom ocu napravio. Jeli. Gadnu stvar. Možda ga je sramotio čak, jeli. Ponizio svakako. I sad nije lako se vratiti, ali on odlučuje, ide se vratiti. I to je jedna, mislim da je to prijelomna stvar u ovoj priči. Odluka, ide se vratiti. A otac je Bog. To mi moramo svaki put kad sagriješimo odlučivati. Jel? Otac je Bog. A što čini otac? I on se vraća. I što čini otac? Otac nije rekao i razmišljao ovako. Ti se meni napravi to i to i čućeš ti mene sad. Sad ću ja tebi pokazati. Što otac čini? Što Bog čini? Sin njega još ne vidi, on dolazi, a otac iz daleka gleda i otac njega prvi vidi. Znači, otac njega čeka da se vrati. Samo čeka da se vrati. I otac njemu dolazi, trči ispred njega i pada njemu ko vrata i on njega ljubi. To vam je Božja ljubav. A koliko smo mi puta našoj djeci, recimo, imali priliku tako postupiti, pa možda nismo. Nego još ću te istući jer si to napravio. Da. Evo, takav je otac Isusa Krista, naš otac, Bog, jeli, i tako bi se mi trebali ponašati. Znajmo čekati. Ljubav. Čekati, uvijek čekati. Čekati da nam se djeca vrati. A ko je sretniji nego mi, nego otac kad se dijete vrati, jeli, i majka. Gospodine Milanović, hvala vam lijepa na razgovor. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledatelji, ovo je emisija Vidljivi tragovi. Ostanite i dalje uz naš program. Gledajte Radosnu vijest. Doviđenja za 7 dana. Draga braćo i sestre, poštovani oče, srdačno vas pozivam da se uključite u liturgijska slavlja i pastoralna događanja u svojim župnim zajednicama, kako bismo posvijestili i osnažili ulogu oca u obitelji. Biti otac najveća je titula –